Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV Zagreb. 6 sjednica, 373 akata i 7 vrlo izazovnih mjeseci. Tako izgleda politička godina nove vladajuće garniture u Zagrebu. Obilježili su je stabilizacija gradskih financija, preslagivanje političkih funkcija i borba s gorućim problemima građana. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević i predsjednik Gradske skupštine Joško Klisović održali su zajedničku konferenciju za novinare kako bi zaokružili pogled na godinu iz svoje perspektive. Skupština, ono što je najvažnije donosila, u stvari radila je prvenstveno na konsolidaciji gradskih financija i na reorganizaciji gradske uprave kao dva temeljna preduvjeta dalje implementacije politika za koje smo se zalagali u predizbornim kampanjama koje imamo u našem koalicijskom sporazumu. Dakle, donosili smo, kao što znate, rebalans proračuna gdje smo htjeli utvrditi stvarno stanje gradskih financija i nakon toga i proračun kojim se pokušao kontrolirati kaos u gradskim financijama koje smo zatekli. O kaosu u gradskim financijama svjedoči i gradonačelnik, te podsjeća da nije bilo vremena za prilagodbu na novu funkciju. Vidjeli ste da smo morali odmah ići i na dizanje kredita za likvidnost od čak 400 milijuna kuna, što je prvi puta se dogodilo u gradu Zagrebu. To vam samo pokazuje kako je bila situacija čim smo došli na vlast. Od tada smo krenuli u raščišćavanje svih zapravo troškova, shvatili da zapravo je cijeli proračun ne samo napuhan sa onom fiktivnom prodajom od milijardu kuna od ona tri velika zemljišta, nego da i postoji jako puno troškova koji uopće nisu iskazani u proračunu i zbog toga smo morali ići i u rezanja. A rezanja je bilo u plaćama na visokim gradskim funkcijama, naknadama za vijećnike. Uštedjelo se i na gradskom voznom parku te drugim tekućim materijalnim troškovima. A velika ušteda bit će od 1. siječnja kad će se smanjiti broj gradskih ureda. Od 1. siječnja, s obzirom na odluku Gradske skupštine, će grad Zagreb imati 16 ureda, a ne više 27 ureda. Njih će voditi privremeno VD pročelnici dok se ne raspišu natječaji, s time da neki od ureda ostaju u pravnom slijedu, kao što je primjerice ured gradonačelnika. Tu smo već objavili ime nove pročelnice koja će stupiti na dužnost negdje u siječnju. Uskoro ćemo isto tako imati i pročelnika, odnosno pročelnicu ureda za upravljanje imovinom. Uskoro ćemo isto tako imati i glasnogovornika, isto tako izabranu na natječaju. Ni gradonačelnik, ni predsjednik Gradske skupštine nisu zadovoljni tijekom obnove nakon potresa. Napominju da su napravili sve u svojoj moći da olakšaju život građanima pogođenim potresom, no od države su tražili izmjene zakona o obnovi kako bi se konkretna obnova privatnih kuća mogla i dogoditi. Osim potresa, ovu je godinu potresla i najava promjene mjere roditelj-odgojitelj, o čemu SDP-ov predsjednik Gradske skupštine ima svoj stav. To sad mogu reći da ću i ja kao predsjednik skupštine i klub SDP-a pratiti pomno, kao što sam obećao na kraju krajeva i udruzi Djeca su naša budućnost, učinke mjere temeljem nove sada definicije kako će se ona primjenjivati. I ukoliko ne budemo zadovoljni sa učincima, da ćemo gradonačelnici izaći onda sa našim prijedlogom kako ju dodatno doraditi, popraviti ili ako treba i napraviti rebalans proračuna. A gradske financije uskoro će biti potpuno transparentne. Građani će kroz sustav riznice moći pratiti svaku potrošenu gradsku kunu. Godinu dana proteklo je od razornog potresa koji je zahvatio dijelove Sisačko-moslavačke županije. Obnova praktički još uvijek nije počela. Stanovništvo se iseljava, a uvjeti života daleko su od idealnih. Kako bi pomogla županiji, Vlada Republike Hrvatske predstavila je program društvene i gospodarske revitalizacije vrijedan 15 milijardi kuna koji za cilj ima obnoviti to područje infrastrukturalno, gospodarski i demografski. Vlada Republike Hrvatske predstavila je program društvene gospodarske revitalizacije Sisačko-moslavačke županije, kojim planira riješiti zaostajanje te županije u gospodarskom smislu. Znamo da je potres zapravo razotkrio stanje koje traje dugi niz godina na području Sisačko-moslavačke županije, a kako implikacije samoga potresa ne bi dugoročno dalje nastavile deprivaciju cijelog prostora, depopulaciju i snažnu gospodarsko zaostajanje, izradili smo program demografske, društvene i gospodarske revitalizacije cjelokupnog prostora Sisačko-moslavačke županije. Predstavljene su ukupno 52 mjere koje bi dugoročno trebale pomoći u oporavku županije,
a sredstva će se osigurati iz državnog proračuna i raspoloživih sredstava iz fondova Europske unije. S predstavnicima vlade na zajedničkom sastanku razmatrali smo nacrt programa društvene gospodarske revitalizacije Sisačko-moslavačke županije i svi sudionici složili smo se da je nacrt programa dobar, zadovoljni smo, nacrt programa pruža okvir unutar kojeg će se jedinice lokalne samouprave i Sisačko-moslavačka županija, dakle unutar kojeg ćemo realizirati projekte u cilju razvoja naše županije. Mnogi stanovnici županije po drugi su put ostali bez svojih domova. Prvi put u Domovinskom ratu, a drugi put nakon razornog potresa. Naši sugrađani su vrlo snažni i vrlo strpljivi. Nažalost, u ovom potresu velik broj mojih sugrađana je drugi puta ostao bez svog doma. Prvi puta u Domovinskom ratu, drugi puta nakon ovog potresa. Mnogim stanovnicima Sisačko-moslavačke županije obnovljeni su domovi putem nekonstrukcijske obnove. Međutim, uskoro kreće konstrukcijska obnova. Izašli su natječaji za izgradnju zamjenskih kuća, očekujemo natječaj za izgradnju zamjenskih višestambenih jedinica, dakle za 4 višestambene jedinice u Petrinji, 4 višestambene jedinice u Glini, 2 višestambene jedinice u Topuskom i očekujemo iduće godine veliko gradilište na potresom pogođenom području. Prema Celjakovim riječima, najvažnije je da su osigurana sredstva za obnovu potresom pogođenih područja. Što se tiče sredstava za obnovu od potresa, sredstva za obnovu od potresa su osigurana, to je ono najvažnije. I to kada govorimo o zdravstvenom sustavu, kada govorimo o obrazovnom sustavu, a isto tako ono što je našim sugrađanima najvažnije, sredstva za obnovu njihovih domova. Župan je najavio da županiju osim obnove očekuje napredak i na mnogim drugim područjima. Petrinja će dobiti 2 nova objekta škole, dobiti će 2 nove dvorane. Sisak će prvi puta, odnosno ekonomska škola Sisak će prvi puta imati svoj objekt, svoju zgradu. Do sada su učenici ekonomske škole bili gosti u objektu koji je u vlasništvu grada Siska, dijelili su ga sa učenicima osnovne škole Ivana Kukuljevića. Ono što je jako važno za gospodarstvenike s područja Sisačko-moslavačke županije i one koji planiraju ulagati na području Sisačko-moslavačke županije, u suradnji s HBOR-om i s HAMAG-BICRO-om osigurali smo beskamatne kredite. Dakle, za mikro, za male, za srednje poduzetnike i širom smo otvorili vrata investitorima na području Sisačko-moslavačke županije. Ovim programom u idućih će se 8 godina uložiti više od 15 milijardi kuna, a kao ključni projekt istaknut je dovršetak autoceste Zagreb-Sisak, čime bi se dodatno pomoglo gospodarskom razvoju županije. U Galdovu, jednom od sisačkih naselja, krenula je gradnja obiteljske kuće za višečlanu obitelj Marija i Josipe Brlić, čija je kuća teško stradala u katastrofalnom potresu krajem prošle godine. Kuća se gradi kao dio humanitarne akcije koju je pokrenuo grad Vrbovec. Gradilište u dvorištu Brlićevih, gdje stoje čvrsti temelji buduće prizemnice od 100 četvornih metara, obišli su uz predsjednika Vrbovečkog gradskog vijeća i sisačku gradonačelnicu i predsjednik SDP-a Peđa Grbin te eurozastupnik Predrag Matić. Iz 2 kontejnera 7-člana obitelj Brlić iz sisačkog naselja Galdovo nestrpljivo čeka završetak radova na novoj kući. Stara je oštećena u razornom potresu, a na njenom mjestu temelji su nove. U pomoć mladoj obitelji s 5 djece priskočili su donacijama građani Vrbovca, a akciji su se priključila i općina Dubrava, Gradec i Farkaševac. Kad su skupljeni papiri, počela se sa izgradnjom, evo, napravljeni su temelji i nakon božićnih blagdana kreće se dalje sa zidanjem kuće. Znači, ukupna vrijednost projekta će biti oko 1.600.000 kuna sa PDV-om. Građani su sakupili kroz donacije 190.000 kuna, a uključilo se i Vrbovečko udruženje obrtnika sa 70.000. Pa želim se zahvaliti najviše, znači, našoj gradonačelnici, što nam je, znači, uskočila, Robertu Grubcu, Frankopan, našoj školi Galdovačkoj, donatorima, Denisu Kralju iz Vrbovca, znači svima koji su nam uskočili i pomogli. Gradnja nove kuće Brlićevih inicijativa je privatnih donatora. Jedni tjedan objekt označen sa crvenom ili žutom naljepnicom država do sada nije obnovila, ističe sisačka gradonačelnica. Iako grad Sisak, kao i sve ostale jedinice lokalne samouprave, temeljem zakona o obnovi i svih njegovih izmjena nema ulogu u obnovi, dakle, nego samo smo dužni obnoviti svoju imovinu, ipak smo se potrudili kroz ovakve inicijative pomoći građanima, ipak smo i u prošloj godini 26 milijuna kuna isplatili našim sugrađanima kako bi sami krenuli popravljati i obnavljati svoje domove, ali osim dimnjaka, vlada
Plenkovića, dakle, i vjerujem da će među Sišćanima Plenković od danas biti poznati kao dimnjačar, je isključivo se bavila sa dimnjacima koji su mogli biti riješeni u prva dva mjeseca nakon potresa. Obnova mora najprije početi da bi mogla završiti, a obnova očito nije ni počela. Ja sam sada prošao s gradonačelnicom kroz grad Sisak, dakle na mjestu onih skela ništa drugo nisam vidio da se pomaklo i dobri ljudi Hrvatske, građani, pojedinci, udruge su priskočili u pomoć. A što se tiče vlasti i vlade, ja se nadam da će oni sutra doći ovdje vidjeti i ponovo ispričati priču o carevom novom ruhu koje ćemo morati gledati još dugo, dugo godina. Godinu dana nakon obnove hvaliti se sa 1100 objekata kod kojih je de facto u stvari samo uklonjen dimnjak je otužno, da ne kažem sramotno. I to je realnost. Međutim, mi danas ovdje nismo da kritiziramo, mi smo danas ovdje da apeliramo. Da apeliramo na državu da konačno počne raditi svoj posao. Jer novac za obnovu je uvelike osiguran, no oni koji bi njime trebali upravljati i trošiti ga, na primjeren način to nisu u stanju, istakao je Grbin, koji je vladi dao palac dolje, rekavši kako je do sada napravljeno na Baniji, ali i u Zagrebu, pokazatelj koliko naša država ne funkcionira. U slučaju potrebe, COVID odjel mogao bi biti premješten u novoizgrađenu zgradu Opće bolnice Bjelovar. Situacija je trenutno stabilna, no problem predstavljaju nedostatak medicinskih sestara i dug prema veledrogerijama. Završena je gradnja nove zgrade Opće bolnice Bjelovar. S obzirom na to da zbog neopremljenosti zjapi prazna, u njoj bi svoje mjesto u slučaju potrebe mogao naći COVID odjel. U slučaju povećanja broja pacijenata ovoga, u ovom četvrtom valu ili nečem što nas još slijedi, pa da ne bi morali podizati šatore i ljude stavljati u šatore van, onda smo se tako dogovorili da bi bilo bolje onda ljude smjestiti u ovaj prostor koji je stvarno prekrasan i ima grijanje i onda bi nam to dobro došlo. Ali sad kažem, situacija je trenutno stabilna, nemamo takvih potreba, imamo dovoljno postelja za zbrinuti pacijente, znači na ovom dijelu koji mi zovemo COVID, gdje su ljudi samo pod kisikom ili trebaju high flow. Nabavljeni su i novi respiratori, dodala je Fehira Danović. Imamo sve skupa 22, jer u jednom trenutku nam se desilo da smo imali 18 pacijenata na respiratoru, što je jako velik broj ljudi na respiratoru, pogotovo za naš centar koji je ovakve veličine, tako da smo se odlučili zajedno sa stožerom da nabavimo još dva respiratora, da nam ne do Bože bude trebalo. Problem je i nedostatak osoblja, a tu je i dug prema veledrogerijama. Postoje dugovanja, a to su dugovanja koje su na razini maltene ono države i zna se da smo u dugu veledrogerijima oko 22 miliona. Ti se dugovi nastaje rješavati ono postepeno u dogovoru sa svakom firmom posebno. To su ona dugovanja koje su naslijeđena već od prije. Pomalo se to rješava u dogovoru, u nekim mjesečnim ratama se otplaćuje, pa nadamo se da ćemo pomalo i uspjeti to riješiti, ali sve bolnice su u takvom istom stanju što se tiče veledrogerije, pa tu smo mi negdje kao i svaka druga bolnica u Hrvatskoj. Inače, opremanje nove zgrade Opće bolnice Bjelovar koštalo bi 100 milijuna kuna. Dio novca namaknut će se iz razvojnog sporazuma za sjever Hrvatske, a podsjetimo i kako je Vlada Republike Hrvatske preuzela obvezu plaćanja kredita podignutih za njenu izgradnju. Slijedi pregled kratkih vijesti. Vlada Republike Hrvatske i 5 župana Sjeverne i Središnje Hrvatske potpisali su razvojni sporazum za sjever Hrvatske vrijedan oko 15 milijardi kuna. Sporazum je u ime Bjelovarsko-bilogorske županije potpisao župan Marko Marušić. Podsjetio je da su projektima iz Bjelovarsko-bilogorske županije za sufinanciranje predviđene 2 milijarde kuna i to za ulaganja u Daruvarske toplice, ekoturizam, revitalizaciju prostora Bjelovarskog sajma te među ostalim opremanje Bjelovarske bolnice. Usprkos teškoj situaciji na terenu uzrokovanom potresom te brizi o stradalima, jedan od programa koji se posebno istaknuo je program Mobilno za naše starije. Provodi ga Caritas Sisačke biskupije pod pokroviteljstvom Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, te u suradnji s općinom Martinska Ves i Centrom za socijalnu skrb u Sisku. Kroz ovaj projekt osobama starijima od 65 godina osigurana je dostava namirnica, lijekova i drugih potrepština, te individualna usluga prijevoza, pratnja i podrška volontera
do željene lokacije u okolici, odnosno do liječnika, stomatologa, ljekarne, trgovine i raznih dostupnih društvenih događanja, a sve radi bolje integracije starijih osoba u život zajednice. Projekt se provodi od 1. siječnja 2021. a na zadovoljstvo 87 korisnika nastavlja se i u 2022. Ovim projektom unaprijeđena je kvaliteta života osoba starije životne dobi s područja općine Martinska Ves. Zadovoljeni su svi tehnički uvjeti i tako stvoreni preduvjeti da Dječji vrtić Medvedići u Rugvici, čija je gradnja završena ljetos, službeno započne s radom. U novi objekt djeca će službeno ući 10. siječnja, dok je otvorenje najavljeno za 17. siječnja. Vrtić će imati 5 skupina, 2 jasličke i 3 vrtićke, s ukupno 124 mališana. Načelnik općine Rugvica Mato Čičak naglasio je kako će se otvaranjem vrtića riješiti problem upisa sve djece, a isto tako pomoći će se i susjednim jedinicama lokalne samouprave. Prijave za upis djece su u tijeku, a objava rezultata bit će 31. prosinca. U gradu Slunju očekuju da će s idućom godinom početi s radom istraživačka stanica županijske javne ustanove Natura 2000. Iduće godine treba biti završeni projekt Vodene tajne, a grad je osigurao sredstva za pomoć mladim gospodarstvenicima. Županijska javna ustanova Natura 2000. obnovila je svoju istraživačku stanicu nad kanjonom Slunčice prije nekoliko mjeseci. U gradu Slunju nisu imali informacije zašto objekat u koji je županija uložila novac stoji neiskorišten sve do ovih blagdanskih dana. Ipak novosti, jer bi uskoro taj objekat trebao početi raditi. Dogovoreno je da će naša istraživačka stanica dobiti svoj duh od 1.3.2022. godine, gdje bi evo sada u ovom početnom dijelu par dana u tjednu imali osobu koja bi znači bila edukativna za naše i naše građane i naše školarce, ali i za turiste koji dolaze u naš grad. Doduše sramežljivo, ali evo očekujemo od sljedeće 2022. godine ipak malko bolje rezultate. U idućoj godini Slunjani bi željeli i obnovu svojega staroga grada. Projekti koji bi bili poželjni u našem narednom razdoblju realizirati, to je projekt starog grada, znači infrastrukture i obnove u kojoj bi iza toga očekivali i neka nova radna mjesta i otvaranje poduzetničkih pothvata kao kafići, kao trgovine, kao muzej. Isto tako akcentna rasvjeta u našim rastokama koja bi potaknula s time i veći broj posjetitelja. Znači isto tako osigurani su sredstva za završetak projekta Vodenih tajni, za koje u idućoj godini očekujemo da bi za toga mogli ostvarivati određena sredstva kroz naplatu, kroz naš novi most i kanjon naše rijeke Korane. Napreduje i obnova mosta Svetoga Ivana u Rastokama, gdje je došlo do zastoja, pa radovi kasne. Novu ogradu dobiva i kanjon Korane u Rastokama, u kojima ima sve više gostiju unatoč opasnosti od epidemije. Osim završetka svih radova u sklopu projekta Tajne voda, u idućoj godini se želi pomoći mladim poduzetnicima da hrabrije krenu u nove projekte. Mogu reći da je evo ova godina bila i usmjerena prema projektu i našeg razvojnog centra, ali i promišljanja o tome kako i na koji način razvijati projekte koji će u budućnosti donositi i radna mjesta i pojačavati poduzetništvo. Tako da je grad Slunj i u svom proračunu za 2022. osigurao, reći ću u ovom trenutku, sramežljiva, ali jedna sredstva gdje bi se evo mogli suportirati naši mladi poduzetnici i oni koji su evo možda u teškoćama, pa im je i potrebna i oprema ili revitalizacija, ali isto tako i skromna sredstva za financiranje naših poljoprivrednika i OPG-ova na našem području. U gradu Slunju turizam je jedna od najvažnijih gospodarskih grana. To bi trebala ostati i iduće godine, iako epidemija donosi velike poteškoće.
Općina Velika Ludina ove će školske i akademske godine ukupno imati 26 stipendista i to 18 srednjoškolaca te 8 studenata. Iako je raspisanim natječajem bio predviđen i veći broj stipendista, više ih se i nije javilo, pa su stipendije općine ovaj put dobili svi koji su se javili na natječaj. Načelnik općine s dobitnicima stipendija potpisao je ugovore o stipendiranju. Općina Velika Ludina i za ovu je školsku i akademsku godinu predvidjela stipendirati učenike srednjih škola te studente sa svog područja. S ovogodišnjim dobitnicima općinske stipendije načelnik Dražen Pavlović u Velikoj Ludinskoj vijećnici potpisao ugovore o dodjeli stipendija. Ja vam evo želim sve dobro u vašem daljem školovanju. Nadam se da će i ove stipendije koje općina dijeli, a to je 600 kuna za stipendiste koji studiraju i za srednjoškolce 300 kuna, da će vam to pomoći u vašem školovanju. Općinsku stipendiju među ostalima tako je dobila i učenica 3. razreda srednje medicinske škole, Laura Hajek. Ove godine sam dobila stipendiju od općine i jako sam zadovoljna i nadam se da će mi ona pomoći u daljem školovanju. Stipendiju je dobio i Filip Đudarić, student 1. godine Fakulteta prometnih znanosti. Htio bih se zahvaliti općini Velika Ludina koja mi je omogućila stipendiju koja će mi uvelike pomoći u mojem daljem studiranju. Općina Velika Ludina ove će godine na kraju stipendirati 18 srednjoškolaca te 8 studenata. Ove godine ćemo potpisati ugovore za taj broj. Raspisali smo natječaj za više stipendija. Evo, nije nam se javilo toliko đaka i studenata koliko smo raspisali, stipendija nešto manje, pa evo, to je rezultiralo time da su svi koji su tražili stipendije i dobili stipendije. Inače, općina Velika Ludina srednjoškolce pomaže i sufinanciranjem dijela cijene smještaja učeničkim domovima. Mislili smo prvo 25%, s obzirom da se malo javilo, onda smo to digli na 50% sufinanciranja, tako da je to isto iznos negdje za 300 kuna. Načelnik Pavlović prilikom potpisivanja ugovora s novim općinskim stipendistima izrazio je želju da općina u sljedećim godinama poveća broj svojih stipendista, kako bi i na taj način daljnje školovanje pomogla što većem broju srednjoškolaca i studenata sa svog područja. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama, pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.